ljudi koji sjede ovdje su prijatelji grada Osijeka. Dakle, ovdje su nazočni radi toga da bi zajedno s nama dali punu podršku, dakle, onim naporima koji su učinjeni, ovo što smo čuli od gospodina Hama, i evo spremnosti, kao što je gospodin nadbiskup naglasio, da ćemo svi zajedno nastojati da dajemo potporu i onu duhovnu, ali i u svakom drugom pogledu da bi se ovaj projekt i ostvario. Nije slučajno da su četiri grada koja su ostala pri tom izlučnom natjecanju, dakle, kao konkurenti za ovu laskavu titulu, sva četiri grada su sveučilišna grada. Dakle, to je bio jedan od trenutaka koji je sigurno presudno djelovao u promišljanjima koji bi to gradovi bili najpogodniji upravo za jednu ovakvu prestižnu titulu. Neposredno prije početka ove današnje svečanosti, da ju tako nazovem, gospoda iz medija pitali su me kratko da kažem, pa gdje je tu sveučilište i s čime to sveučilište se uključilo u sve te aktivnosti? Pa sveučilište svugdje oko nas. Dakle, ne samo da smo se aktivno uključili, posebno naša umjetnička akademija i odjel za kulturologiju, dakle, ne samo nastavnici sa tih sastavnica, nego i brojni studenti koji su dali značajan doprinos za to u izradi ovoga dokumenta prijavnog za tu laskavu titulu. Ne smijemo zaboraviti da Osijek upravo u tom dijelu ima bogatu tradiciju, dakle, ne samo gospodarsku, nego i kulturnu, znanstvenu, i jednog mjesta koje je bilo u određenim trenucima svoje povijesti jedno od najznačajnijih, pa u jednom trenutku čak i najznačajnije naselje u Hrvatskoj. Povijest akademska zapravo seže više od 300 godina unutar područja grada Osijeka, da bi evo i danas kroz sveučilište koje imamo instituciju koja zasigurno ima najjači intelektualni potencijal u gradu od svih institucija, tvrtki, čega god. S tim da valja i napomenuti da i sveučilište pokreće mladost ovoga grada. Dakle, ljudi kojima će biti namijenjen ovaj projekt, koji će živjeti s tim projektom i koji će to ostaviti za sebe. Mi ovaj tren sudjelujemo u tome, ali će oni to vrijedno nastaviti. Napominjem da Osječko sveučilište sa nekih 18.500 studenata je izniman potencijal. Gledajte, za grad od 110.000 stanovnika, kad imate 18.000 mladih ljudi koji se visoko, koji se